Pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Kompasa. U današnjoj epizodi ćemo pričati malo o građi psa i o psećim osjetilima. Uživajte u nastavku videa. Danas pričamo malo o građi tijela psa i o psećim osjetilima, ali današnji video će biti malo drugačiji. Pustit ćemo PowerPoint prezentaciju, ja ću pričati, vi možete pratiti po prezentaciji, hvatati natuknice i to je to. Pa krećemo. Pas je vjerovatno najpokretljiviji i najekstremniji od svih sisavaca i to je rezultat njihove vlastite genetske prilagodljivosti. Ni kod jedne druge vrste ne nalazimo takvu golemu raznolikost u veličini, obliku, boji, dužini dlake i građi. Pseća unutarnja građa, srce, pluća, mišići su građeni za izdržljivost, a njihov probavni sustav može se uhvatiti u koštac sa životinjskim ili biljnim izvorom hranjivih sastojaka. Pas ima sposobnost učenja tijekom cijelog života, a njegova osjetila su izvanredna. Naročito njegov osjet mirisa za lov i sporazumijevanje s drugim psima koji je složenije građe od našeg i nama neshvatljiv. Koža i dlaka psa pružaju fizičku barijeru koja onemogućava štetnim kemijskim spojevima i mikroorganizmima da prodru u organizam. Koža je osjetilni organ koji regulira tjelesnu temperaturu psa podizanjem i spuštanjem i dakle smanjuje se, odnosno povećava gubitak topline. Žlijezde u koži izlučuju u kožu i na kožu tvari koju prehranjuju i daju joj sjaj. Pseća koža se sastoji od dva glavna sloja. Površina ili epiderma je tanka i ne naročito jaka, ali neprestanim stvaranjem novih stanica održava zaštitnu ulogu i integritet kože. Ispod epiderme nalazi se jak i elastičan dermis koji koži daje snagu, a epidermis je opskrbljuje krvlju. Dlaka psa raste ciklički. Postoji razdoblje aktivnog rasta koji se izmjenjuje sa prijelaznim razdobljem, nakon kojeg slijedi razdoblje mirovanja. Linjanje počinje kada se sprema nova dlaka. Ciklus rasta kontroliraju mnogobrojni čimbenici kao što su temperatura, povećanje ili smanjivanje dnevnog svjetla, hormoni, ishrana, stres, ali i genetska osnova. Ispadanje dlake najobilnije je u proljeće kada pas ne treba više svoje zimsko gusto krzno i ponovno u jesen kada se kraće ljetno krzno zamjenjuje gušćim, dužim pokrovom. Krzneni pokrov više se razlikuje kod različitih pasmina nego kod jedne druge vrste domaćih životinja, jer više različite građe može izrasti iz svakog pojedinačnog dlačnog omotača. Grublju primarnu dlaku nalazimo na površini i ona može biti okružena malim sekundarnim dijelovima koji zovemo podlaka. Osnovno i najizraženije osjetilo kod psa, što smo već prije bili spominjali, je miris. Prema njemu se pas orijentira u svojoj okolini i veliki dio mozga posvećen je interpretaciji mirisa. Sposobnost otkrivanja toliko je izoštrena kod nekih pasa da mogu otkriti razrjeđenje od 1.000.000 puta od opne koncentracije mirisa koju osjećaju ljudi. Njuhom pas registrira postojeće mirise u okolici, ali i sve promjene koje se u njoj zbivaju. Sve tvari imaju miris. Za ljudski nos mnoge tvari nemaju mirisa, no to ne znači da one ne mirišu. Kao u svih sisavaca, tako i u psećem mozgu postoji centar za miris. On prima i registrira podražaje živčanim putem, mirisnim živcem iz organa za miris što se nalazi u nosu. Psi koriste osjet mirisa kao značajno pomagalo u komunikaciji za prikupljanje cijelog niza različitih tipova podataka jedni od drugima i to pažljivom analizom međusobnih mirisa. Na primjer, vjetar je donio miris kuje koje se tjera, pas ga je registrirao i podvrgava se svom nagonu za održavanje vrste. Osjet njuha u pasa je jako razvijen. Čovjek je dodatno dresurom i uzgojem povećao sposobnost psa da prepozna mirise. Posebno izvježbane životinje koriste se za pronalaženje krijumčarene droge, ali i za pronalaženje unesrećenog čovjeka i pod 10 metara debelim nanosom snijega. Sljedeće osjetilo o kojem ćemo pričati je sluh. Sluh je drugo po redu važnosti osjetilo za održavanje života psa. Zvučni valovi koji nastaju titranjem nekog tijela ili neke tvari šire se zrakom i dolaze do uha. Pseće uho sposobno je registrirati i zvukove koji nastaju pri blizini titranja i od 40.000 u sekundi, dok čovjekovo uho registrira titraj od 16 do najviše 20.000. Sposobnost orijentacije je dakle puno bolja u pasa nego u čovjeka. Dok se kod ljudi gubitkom bubnjića gubi sluh, kod pasa kojima je bubnjić iz nekog razloga bio razoren, sluh nije u potpunosti izgubljen. Psi također bolje čuju zvukove visoke frekvencije od čovjeka i mogu odrediti zvukove ultrazvučne frekvencije koje ljudi ne čuju. Takva potreba pojavila se još kod vukova predaka pasa, čiji je jelovnik osim velikih bilježdera bio i obogaćen i malim životinjama, poput miševa koji stvaraju tonove visoke frekvencije.
Domaćim psima takav istančani zvuk može biti i mana. Neki psi imaju izuzetno osjetljiv sluh i mogu razviti strah na određeni zvuk, na primjer kao što je grmljavina. Ljudi su koristili oštar sluh psa kako bi olakšali obuku i komunikaciju. Psi brzo reagiraju na zvuk zviždaljke ili pucketanje jezika. Na primjer, pastiri zviždaljkom komuniciraju sa svojim ovčarskim psima i na većim udaljenostima. Zadnje osjetilo o kojem ćemo danas pričati je vid. Pas puno bolje od ljudi može vidjeti i najmanje pokrete u daljini. Međutim, čovjek puno bolje vidi na blizinu. Pseće oko osjetljivije je na svjetlost i pokret od čovječeg, ali s razmjerno slabijom moći razlučivanja. Orijentacija u okolici pomoću vida u psa je od trećerazrednog značenja. Usporedimo li psa sa čovjekom, onda pas vidi kao čovjek samo prvih nekoliko mjeseci života. Mlado štene progleda u prosjeku od 12. do 15. dana života. Oči mu se sasvim razbistre oko prvog mjeseca života kad počinje vidjeti svoju okolinu kao i normalan čovjek. No zbog stalnog razvoja kratkovidnosti, već sa otprilike 8 mjeseci mladi pas nije u stanju prepoznati svog vlasnika na udaljenosti od 100 metara ako vlasnik miruje i ako se isključe ostale mogućnosti prepoznavanja. U dobi od 2 godine ta se udaljenost smanjuje na manje od 40 metara, a u dobi od 8 godina više uopće ne vidi, nego samo razlikuje sjene. U to vrijeme već je razvijena i staračka mrena na očima. To što pas u toj dobi pokreće oči kao da promatra, a zapravo prati i mirisna i zvučna zbivanja, je stvar navike i stečenog iskustva. Raspoznavanje boja nije toliko značajno kao životinjama koje se hrane raznobojnim bobicama, voćem i sjemenkama. Dugo se smatralo da psi ne razlikuju boje, ali to je samo djelomično istina. Oni ne mogu razlikovati boje od zeleno-žute i narančaste do crvene, ali su istraživanja pokazala da razlikuju one iz suprotnog dijela spektra. To bi bilo to za danas, kaže malo drugačiji video, malo više nekako edukativno. Nemojte zaboraviti da imate na petcare.hr 10% popusta sa kodom KOMPAS10. Nemojte zaboraviti stisniti like, share, subscribe i vidimo se u nekom sljedećem videu. Pozdrav!